Dobrodošli u malu školu joge gdje vježbajući tijelo i dah razvijate pažnju. Zovem se Daniel Dubičanac. Dobro jutro, dobrodošli u malu školu joge. 15. epizoda, odnosno 5. epizoda od mini ciklusa Veliki pozdrav. Idemo prvo napraviti jedan mali mentalni eksperiment. Nemojte ništa vježbati, samo zamišljajte da vježbate i kako biste se osjećali u određenom položaju, odnosno pokretu. Krećemo sa pozdravom suncu. Zamislite da stojite uspravno, sa izdahom počučnete, ruke stavite ispred stopala i lijeva noga, udah iza, izdah, druga noga dolazi do nje. Udah koljena na pod, izdah mali val, udah mala kobra, pridižete se od poda i izdah dignete prema psu. Nikad ne dođete skroz do psa, nije potrebno, i udah lijeva noga naprijed, izdah desna slijedi, udah protegnete se i izdah završite malu seriju. Pa idemo lijevom nogom iza do drugog ratnika ratnice i dalje zamišljamo. Nagnemo se napred, naslonimo na prednje bedro, produženi trokut. Pođemo iza, obrnuti ratnik ratnica, pa još jednom idemo napred. Pa iza, zdjelica vodi pokret, trup sluša. I onda skok, možda manji, možda veći. Do polumjeseca, tu malo potvrdimo da stvarno možemo održavati ravnotežu i vratimo se do obrnutog ratnika ratnice. Tu malo skoknemo i sad stojimo na dvije šine širine kukova. Prvi ratnik ratnica, zadnji guz je čvrst i jednom se zakosimo. Trup ide koso, ruke idu sa strane, dlanovi prema dolje. Vratimo se do prvog ratnika ratnice. I odavde skoknemo do lastavice, dakle kosina u zraku. Zadnja noga može biti povijena ili ne, guz radi čvrsto. Probamo da je peta svakako na liniji leđa. I vratimo se do kosine, iz koje uhvatimo veliku loptu i preko prednje noge, kao da nam neko hoće povući tu loptu u stranu, trbušnjaci ne daju. Dakle, twist protiv otpora i polako. Vraćamo se do prvog ratnika ratnice, učvrstimo zadnji guz, osjetimo čitavu liniju od zadnje pete skroz do vrhova prstiju i stanemo naprijed. Učvrstimo se. Idemo odmah dolje, počučnemo i dalje zamišljamo. Dlanovi idu ispred stopala, desna noga sada vodi, ide iza, slijedi u lijeva, pa koljena dole, mali val, mala kobra. Možda vam automatski dolazi gdje je udah izdah, ne stignem sve ispričati, ali vjerujem da ste do sad dosta naučili. Dignemo se do, odnosno prema psu, i desna noga naprijed, lijeva ju slijedi, protegnemo se, učvrstimo se i ruke do srca, krećemo na drugu stranu. Dakle, desna noga iza i zibamo iz drugog ratnika ratnice, idemo naprijed, naslonimo se, produženi trokut, pa trup u kontra stranu, obrnuti ratnik ratnica, ruka gore, zdjelica vodi pokret, još jednom napred. Zamislite kako biste se osjećali da ovo radite i idete u kontra smjeru, obrnuti ratnik ratnica. Sada pripremite se za skok, učvrstite struk, skoknete, pupak gleda sa strane, malo potvrdite, polumjesec, polako se vratite nazad i u obrnutom ste ratniku ratnici. Skoknete, zadnja noga ide malo sa strane, stojite otprilike u širini kukova, svaka noga je na svojoj šini.
Zadnja peta je u zraku. I iz prvog ratnika ratnice zakosite se prvo, malo raširite ruke, dlanovi su prema dolje, pa uspravite trup i ruke, opet prvi ratnik ratnice, zadnji gusić prst i skoknete do lastavice. Malo potvrdite tu lastavicu, bilo koji kut je dobar kut, i spustite se do kosine. U toj kosini rukama obuhvatite zamišljenu loptu. Neko vam je preko prednjeg koljena pokušava odvući u stranu, trbušnjaci ne daju. Kralježnica ostaje otprilike oko iste osi. I dignete se do prvog ratnika ratnice i stanete naprijed, dobro se učvrstite. Ok, ako ste sve to uspjeli u glavi, idemo sada to pospojiti sa pokretom. Pozdrav suncu. Počučnem, dlanovi ispred, lijeva iza, desna slijedi koljena dole, mali val, mala kobra, prema psu, lijeva napred, desna napred, protegnem se i ruke do srca. Pa, lijeva iza, usporimo, zibam napred, zibam nazad, još jednom. Mislim na zdjelicu. Iskoknem. Ili zazibam. Malo potvrdim. Vratim se. Iskoknem na šine. Koso. Gore. Koso i u zrak. Potvrdim. Spustim se do kosine. Lopta. Čvrsti trbušnjaci ne daju velik pokret, vratim, dignem i stanem čvrsto u sredinu. Puni dlanovi dolje, desna, lijeva, val, dižem, desna, lijeva, protegnem se, ruke do srca, desna iza, naprijed. Nazad. Naprijed. Nazad. Skok ili još jedan puls. Vratim se, obrnuti ratnik ratnica i skoknem zadnjom nogom u širinu kuka na šinu. Jednom koso. Gore. Drugi put, skok. Malo potvrdim. Kosina. Idem protiv otpora. Gore. I stanem u sredinu, učvrstim se. Primijetili ste da sam napravio prvog ratnika, još jednoga ovdje u ovom pravilu od viška glava ne boli, možete tako ili odmah u kosinu kako vam drago. Ok, idemo još jednom malo brže. Dakle, pozdrav suncu. Dolje, lijeva, još dolje, minimalistički gore, mala kobra, lijeva, desna, protegnemo se, ruke do srca i lijeva iza, drugi ratnik ratnica. Zazibamo. Jedan. Pa iza. Iz djelice. Dva. Iza. Iz djelice. Skok. Polumjesec. Obrnuti ratnik ratnica i preselim se do prvog ratnika ratnice. Kosina. Prvi prva. Skok, lastavica. Prvi prva ili kosina, rekli smo, sad svakako kosina i preko noge. Gore,
stanem u sredinu i idem sa desnom iza u pozdravu suncu. Desna naprijed. Protegnem se. Ruke do srca. Desna iza, drugi ratnik, ratnica. Zibam naprijed. Zibam nazad. Zibam naprijed. Zibam nazad. Skok. Zibam nazad. Skoknem, zdjelica gleda naprijed. Koso. Gore. Skok. Koso ili prvi ratnik pa koso, lopta i kontra čvrstih trbušnjaka, twist. Gore, prvi prva, stanem u sredinu i učvrstim se. Ok. Redoslijed disanja, odnosno kako povezati dah i pokret, znate u pozdravu suncu, vjerujem. Idemo sada još proučiti što se sve može sa disanjem u velikom pozdravu, odnosno njegovim bočnim stranama. Dakle, malo ću okrenuti da imate i ovu perspektivu. Dakle, ovdje je udah. Otvaram. Izdah. Udah. Napred. Izdah. Iza udah. I sada izdah stisnem. Skoknem. Izdah mi pomaže za ravnotežu. I udah. Prijelaz u prvoga ratnika. Izdah. Kosina. Pa udah. Prvi ratnik, ratnica. Izdah. Pomaže u ravnotežu. Udah. Dole do kosine. Lopta. Izdah, twist. Udah. Odmotam do prvog ratnika, ratnice i izdah, učvrstim se. Mislim da je poprilično logično. I na drugu stranu. Udah, drugi ratnik, ratnica. Izdah, naprijed. Udah, kontra. Izdah. Udah. I sad izdah, skoknem, pridržim. Udah iza, promjena na prvog prvu. Kosina, izdah. Gore udah, izdah i kao pomoć za ravnotežu, lastavica. Kosina, udah. Lopta, izdah preko noge. Udah, odvrtim gore i izdah, stanem u sredinu, učvrstim bedra, stražnicu, trbušnjake. Hvala vam za danas, nadam se da ste zadovoljni sa svojim napretkom, po onom što mi javljate, čini mi se da jeste. Veliki pozdrav, vidimo se sljedeći tjedan.